strijelu. Dobar dan svima i hvala vam što ste došli na predstavljanje sljedeće generacije trezorskih zapisa koju ćemo pustiti u promet od ponedjeljka. Biće namijenjena za naše građane, ali i za institucionalne investitore. Dakle, danas ćemo kratko predstaviti tu ponudu trezorskih zapisa. Samo su ovdje i predstavnici financijske agencije i djelatnici ministarstva financija, pa evo dozvolite mi da ih kratko predstavim. Dakle, glavni tajnik, gospodin Zdravko Zrinušić, potom državna tajnica Tereza Vrić-Mugarić, ravnatelj uprave za upravljanje javnim dugom Hrvoje Radovanić, te gospođa Vera Pistić i Gordana Soldo iz financijske agencije, koji će biti ovdje ako bude potrebno nešto tehnički pojasniti u smislu rada aplikacije, portala ili samoga upisa ako bude trebalo nešto pojasniti u smislu same tehničke provedbe upisa, moći ćemo onda dati evo i kolegicama riječ pa da nas detaljnije upute i odgovore eventualno na vaše upite. Ja ću kratko samo se osvrnuti na ono što smo mi do sada napravili u smislu izdavanja i narodnih obveznica i trezorskih zapisa, dakle vrijednosnica državnih koje su bile namijenjene i građanima i institucionalnim investitorima, pa ću tako podsjetiti kako smo prošle godine u ožujku, dakle 8. ožujka, izdali prvo izdanje narodnih obveznica. U tom izdanju je sudjelovalo gotovo 45.000 naših građana. Prinos je bio 3,65% i ukupno je upisano 1,3 milijarde eura. Potom smo imali i dva izdanja trezorskih zapisa, jedno 23. studenoga, prinos je bio 3,75%, sudjelovalo je nešto manje od 37.000 građana, i potom drugo izdanje trezorskih zapisa 29. veljače, dakle sudjelovalo je nešto više od 37.000 građana. Možemo reći kako je ukupno kroz ova tri izdanja, dakle narodne obveznice i dva izdanja trezorskih zapisa, upisano oko 3,3 milijarde eura, odnosno u relativnim okvirima možemo konstatirati kako otprilike od ukupnog portfelja javnog duga trenutno 6% je u rukama naših građana. U smislu upisa, dakle broja upisa, radi se o oko 118.000 upisa koje smo, odnosno ponuda koje su prihvatili građani kroz ova tri izdanja. I isto tako, ono što je bitno istaknuti, pokušali smo naravno ostvariti nekoliko ciljeva kroz ova izdanja. Jedan od ciljeva je bio razvoj tržišta kapitala. Ja ću evo ponosno podsjetiti kako smo dobili, dakle, i nagradu Zagrebačke burze za izdanje obveznica. Kada govorimo o narodnim obveznicama, to je, dakle, bio vrijednosni papir koji je u smislu upisa upisao velik broj građana, ali je to bilo ujedno i najveće izdanje, odnosno svojim volumenom, dakle, vrijednosni papir koji je ostvario najveći upis u povijesti hrvatskog tržišta kapitala. Što se tiče izdanja koje predstavljamo, ja ću evo kratko istaknuti osnovne elemente tog izdanja. Ciljani nominalni iznos je ukupno 900 milijuna eura. Podijelili smo to izdanje na izdanje praktički dvije ročnosti, dakle na dva različita, da tako kažem, izdanja. Jedno je 91 dan, tu je ciljani iznos 250 milijuna eura, a izdanje 364 dana, ciljani iznos je 650 milijuna eura. Što se tiče prinosa koji građani koji budu upisivali ove trezorske zapise mogu ostvariti, taj prinos na trezorski zapis roka dospijeća 91 dan je 3,75%, a za trezorski zapis roka dospijeća 364 dana to je 3,65%. Ovo je ilustracija novčanih tokova, dakle za razliku od obveznica gdje građani ulažu određeni iznos, određenu nominalnu vrijednost praktički, pa onda ostvaruju kuponsku kamatu, a po roku dospijeća praktički im država isplaćuje i taj nominalni iznos. Trezorski zapis je takozvani diskontirani vrijednosni papir, dakle on ne nosi kamatu sam po sebi, nego kuponsku kamatu, nego se prodaje de facto uz diskont, odnosno uz popust, tako da građani uplaćuju manji iznos, a onda od dospijeću dobivaju onu nominalnu vrijednost. Pa evo, samo ću kratko podsjetiti, ako smo to već tumačili i prošli i pretprošli puta kada smo predstavljali trezorske zapise, s obzirom da se radi o
ipak malo drugačijem instrumentu od klasičnog dužničkog instrumenta, dakle obveznice, na koji način to funkcionira. Za trezorski zapis roka dospijeća 91 dan, građani će uplaćivati 990,74 eura, a o dospijeću će dobiti 1000 eura za jedan trezorski zapis. Kada govorimo o trezorskom zapisu roka dospijeća 364 dana, tu se uplaćuje 964,88 eura, a o dospijeću se dobiva također nominalni iznos od 1000 eura, pa onda u skladu sa ostvarenim diskontom možemo izračunati i godišnji prinos, koji je, dakle, u slučaju trezorskog zapisa roka dospijeća 91 dan 3,75% godišnje, a za trezorski zapis 364 dana roka dospijeća je 3,65% godišnje.